Pozdrav svima, Bog, kako ide, šta ima kod vas? Danas je 13 petak, da, sutra je Valentinovo. Nadam se da ti možeš uživati sa tvoj supruga, muški, djevojka, dečko, da. Da. Sutra je poseban dan. U Brazilu samo imamo Valentinovo u lipanj. U 12 lipanj. Ne znam zašto, ali da. Valentinovo, ako ne se vara, i u cijeli svijet, nije cijeli svijet, možda samo Europa i SAD, ali u Brazilu je 12 lipanj. Ne znam razlog. Ljudi, danas sam želi govori u koji najteže riječ za mene za izgovarati. I izabrao sam pet riječ koji mnogo vrijeme ima puno poteškoće da pričam, da govorim te riječi. Ali sad ja mogu, nije savršeno, ali teško je ova lista. Ljudi, pogledaju ovo. Da, svoju mačku. Mačkinja. Moj mačko. To je spava. Ok. Ljudi, prije svega ja sam Rafael, ja živim u Brazilu, Brazilija, glavni grad u Brazilu i napravio sam ovu kanalu za vježbati hrvatski jezik. Ako vidiš moj prvi video, možeš vidjeti da moj hrvatski sad je bolje. Nije savršeno, ali je bolje. I hvala puno na ljudi koji prati u kanalu. Vi ste super ljudi, vi ste super. Također Hajduki danas slavi rođendan, 115 godina. Čestita Hajduk. Nadam se da Hajduk ima živi vječno kao izraz. Hajduk živi vječno. Nadam se siguran sam da Hajduk živi još 100 godina i više od toga. Hajduk je posebno klubi. Bio sam u Poljud prošle godine i bio je fantastična atmosfera i tako. Ok, ljudi, idemo. Prva riječ je opljačkati. Znam da nije dobra riječ, ali za mene, za naš Brazila, težak jezik zbog s i k zajedno. Na portugalski jezik s izvuči kao k. Onda, na primjer, pas na portugalski jezik je cachorro. K koristimo s. A također koristimo k. Onda kad brazilski ljudi vidite ovo riječ, to je kao opljačkati. Nije lako za izgovara, ali da, sad ja mogu opljačkati. Onda da, bilo je dugo vrijeme za mene pričat dobro taj riječ. Ok, onda je prvi riječ koji imao problema za priča. Druga riječ je iscrpljavati. Iscrpljavati. Da, također nije dobra riječ. Ne znači dobra stvar i za mene je težak zbog s, c, r, p zajedno.
Ljudi, konsonanti. Kako se kaže konsonant na hrvatski jezik? Konsonant je konsonanti. Zajedni da nije dobro za naš. Trebamo vogal. Vogal kužiš za naš. Izgovara vogal je lakše nego konsonant. Onda iscrpljivati ima 1, 2, 3, 4, 5 konsonanti zajedno. Zato je jako težak. Ovaj riječ nije puno sam koristio, ali nije također ljudi malo često koristi ova riječ, malo često ima smisla. Ok, onda je druga riječ. Treća riječ. Ova riječ, to je moj najveći noćna mora. Podcjenjuješ. Ti underrate me. Podcjenjuješ. Bilo je težak za mene zbog ova riječ je često. Ljudi često koristi ova riječ. Zato je težak. I također podcjenjuješ. Sad ja mogu pričati, ali podcjenjuti, to je glagol podcjenjivati. Da. Podcjenjuješ, sad ja mogu pričati, podcjenjuješ, ali jako težak. Također ima puno konsonant zajedno i dc, kao što sam rekao, s na portugalski jezik je k. Da, ali ok, sad mogu, sad ja sam slobodan. Ok, 4 jezika i nije češta. Ljudi ne često koristi ovaj jezik. Riječi, Rafael, nije jezik. Zašto? Ja pričam jezik. Najsvrsishodnjima. Da. Siguran sam da ljudi u Hrvatskoj ne priča taj jezik često. Jel? Zar ne? Da. Ne treba objasniti kako je teško. Samo je teško, je duga riječ. Također ima mnogo konsonanti zajedno i zato je jako težak. Ok, zadnji riječ, ljudi. Ovaj riječ ja sam učio kad sam čitao bajka, fairy tale. Čitao sam puno knjigu za djecu. Kužiš? To je riječ za, kako se kaže, medieval. I zato je velika, duga i težak. Riječ je prijestolonasljednik. Prijestolonasljedniki. O, ljudi. Šta ima, Rafael? Prijestolonasljednik. Da. Prijestolonasljednik. Da. To je kao king, kralj. Da. Teška riječ. I kad sam vidio prvi put, bilo je kako ljudi
stvori ovu riječ zato, zašto. Ali da, to je duga riječ. Možda čak za hrvatski ljudi je težak, jel? Ali za naš je totalno muče. Da, i da, katastrofa. Katastrofa, ljudi. Ok, ljudi, to je to. Nadam se da ti uživaš ovo video. Kao što sam rekao, puno me pomože iznimati video na ovom kanalu. Da, baš sam sretan da kad sam odgovorio na komentarima, kad sam pročitao tvoje komentarima, baš sam sretan, ljudi, da ima ljudi koji voli ovaj video. I da, nadam se da mogu pomoći ljudi koji želi pričati hrvatski, govori hrvatski. Možda u Južnoj Americi ima puno ljudi koji ima hrvatski ascendance, koji ima hrvatski korijena. I da, i možda ti trebaš naučiti hrvatski zbog tvoj djed, tvoj otac koji živi, kako da kažeš, koji preseli Europi za Južna America. Tako nešto, kužiš. Eto. Ljudi, to je to. Hvala na strpljenju, hvala na pomoć, hvala na sve, hvala na podršci i vidimo se u sljedećem video. Živjela Hrvatska!